Sada za tebe kažu da si najbogatija Srpkinja. Znate kako su naši mediji vole senzacionalističke naslove. Kako se ti osjećaš u toj ulozi nekoga koji je vrlo uspješan u životu, koja je puno toga i dijelila, pomagala, donirala? Ja uvijek smatram, kad čovjek pokrije svoje određene potrebe, da je odgovornost da se deli. Nije pitanje financija, pitanje je da se deli sa savjetima, da se deli sa iskustvima. Ljudi svašta pričaju, ja ne vjerujem da sam ja najbogatija Srpkinja, daleko od toga. Moje bogatstvo je moja porodica. Vi ste toliko uspješni koliko je uspješna vaša porodica. To je bogatstvo, a sve ostalo je papir. Ja sam i zarađivala i gubila. To je sinusoida koji ide gore i dole. Ups and downs. To su ups and downs. Ja ovo dajem vama, ali sam ja davnih dana prestala da dajem intervjue, jer nažalost, ja jednu stvar kažem, druga se napiše.